očekivano, kao što znate, 24.11. u Južnoafričkoj republici je otkriven novi soj koji je dobio naziv omikron. U vrlo kratko vrijeme otkriven je u još nekim zemljama svijeta. Hrvatska je jedna od prvih zemalja u svijetu, a prva među zemljama Europske unije koja je poduzela mjere za usporavanje dolaska omikron soja u Hrvatsku. Sada već imamo preko pola zemalja Europske unije koji su objavili da imaju omikron soj, a isto tako i preko pola saveznih država Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, već je širom svijeta omikron soj i evo mi smo dokazali danas kod dva pacijenta, dakle dva slučaja imamo kod kojih je potvrđen omikron soj. Detalje analitike i kako smo do toga došli da je to sigurno omikron soj će vam reći doktorica Ljiljana Žmak, šefica službe za mikrobiologiju Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo.